Poštovani gledatelji, lijep pozdrav u vijestima. U posljednje dvije godine broj od 14.000 nezaposlenih za područje koje pokriva Zavod za zapošljavanje Vinkovci s ispostavama u Županji i Otoku ustaljen je. S dolaskom proljeća smanjuje se zbog sezonskih poslova. Pravila kada je riječ o nezaposlenima nema jer je na evidenciji broj veliki nekvalificiranih i visoko obrazovanih. Ciljem upoznavanja s potrebama na tržištu i ove godine u Vinkovcima će se održati sajam poslova. Prigoda je to za susret nezaposlenih s poslodavcima, a u zapošljavanju nemala je uloga i dodatnog obrazovanja. Završila sam srednju poljoprivrednu, pa sam išla na prekvalifikaciju za komercijalistu, pa onda opet preko birova sam baš išla za kozmetičara. Sad recimo za kozmetičara dobijem poziv, ali nemam radnog iskustva i onda ništa od toga. Vrijeme velike konkurencije i u stvari da su na tržištu konkurentni oni koji ulažu u sebe i te svoja znanja, vještine nadograđuju cijelo vrijeme. Vijeće, Gradsko vijeće Vinkovaca dobilo je svog predsjednika, točnije predsjednicu, učenicu Anđelu Piljanović, koja je izborila pobjedu temeljem glasova dječjih vijećnika. Izboru je nazočilo 13 od 17 odabranih vijećnika, koji su između 7 predloženih kandidata za vodeće mjesto u drugom krugu potvrdili Anđelu, a na mjesto potpredsjednika imenovan je Almir Zoleti. Pred imenovanima je, kao i pred cijelim vijećem, godina ispunjena mnogobrojnim aktivnostima. Na svojim će zasjedanjima iznositi mišljenja i donositi odluke vezane za potrebe djece na području grada Vinkovaca, a njihove zaključke sjednica uvažiti bi trebale i starije kolege, što treba učiniti kako bi Vinkovci bili grad po mjeri djeteta. Prva predsjednica Dječjeg gradskog vijeća ima jasnu viziju. Znači, borba protiv nasilja, više igrališta za djecu, znači sve što nama treba biti. Pa ja sam iznenađena, evo, ali i sretna. Ja se nadam da ću vam moći pomoći u ovome što sam htjela reći, znači ove ciljeve koje mi želimo ostvariti. Ja vjerujem, ovo je sad konačno konstituirano Dječje gradsko vijeće sa predsjednicom i zamjenikom predsjednikom, da ćemo u buduće punim tempom i oštrim koracima krenuti u realizaciju godišnjeg plana i programa koji će već na sljedećoj sjednici biti usvojen. 29. je dan mjeseca veljače. Naš kalendar ima 365 dana u godini, no da napravi krug oko sunca, zemlji treba otprilike 365 dana i 6 sati. Kako se zbog toga ne bi poremetila ravnoteža mjeseca, svake 4 godine u kalendaru dodajemo i jedan dan, 29. veljače, čime se obilježava prijestupna godina. Dakle, ovaj je dan nužan kako bi nam kalendari funkcionirali, a to je ujedno i rođendan grupe ljudi rođenih na ovaj poseban dan. Danas ih u svijetu živi više od 4 milijuna. Dvojicu smo pronašli i među Vinkovčanima. Danas slavim 12. rođendan, a godina imam puta 4. Počeo sam raditi onda sa koliko rođendana? Sa 4, sa 5. 6, sa 6. Moram se preračunati, sa 6 rođendana sam počeo raditi. Ja sam jedan od tih sretnika koji svake prijestupne godine, godine olimpijade, slavim rođendan. Znači, kad sad to sve prebrojim, izbrojim i oduzmem, meni bi danas bilo 16 godina. Sport. Kuglači osječkog konikoma prvi su na ljestvici i suvereno kroče prema osvajanju naslova prvaka Hrvatske. Prvom pratitelju, zagrebačkom Medvešaku, odmaknuli su na 3 boda prednosti, a do kraja prvenstva preostalo je još 6 kola. U sljedećem 17. Osječani gostuju kod splitskog Poštara, solidne momčadi i zlatne sredine prvenstvene karavane. Utakmica je na programu u subotu, kada konikomovci očekuju nastavak uspješne tradicije nastupa na splitskoj kuglani na Mertoja. Pa tradicija je na našoj strani, tamo uvijek jako dobro odigramo, tako da ja mislim sad smo još jači sa Matkom Bulkom, tako da očekujemo pobjedu i da ćemo biti u tom jednom nizu do kraja prvenstva. Toplo i pretežno sunčano vrijeme pratila je temperatura od 14 Celzijevih stupnjeva. Sutra promjenjivo oblačno, rijetko gdje uz malo kiše. Duljih će sunčanih razdoblja biti ujutro. Jutarnja temperatura zraka između 2 i 7, najviša dnevna od 11 do 16 stupnjeva. Toliko u ovim vijestima, do novih u 18 sati. Lijep vam pozdrav!